Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav, dobrodošli u novo izdanje emisije Kulturno Prvoga TV. Svaki grad ima svoja stjecišta kulturnog života. Tako i Mostar ima Hrvatski dom Hercega Stjepana Kosače, koji je ne bez razloga uistinu prozvan hramom mostarske kulture. Dakle, danas govorimo o jednoj instituciji, koja udomljuje niz kulturnih bastiona, koja udomljuje niz značajnih manifestacija, događaja, kako od onih od generalno, dakle, nacionalne bitnosti i važnosti, tako i one koji slave određene pojedince koji su zaslužili pokazati ono što rade i stvaraju našemu gradu, a i široj zajednici. S razlogom večeras u studiju Prvoga TV u emisiji Kulturno s Darkom Jukom, ravnatelj Hrvatskog doma Hercega Stjepana Kosače, gospodin Daniel Vidović. Daniele, dobar dan, dobrodošao u naše izdanje. Hvala ti, Darko, na pozivu u ovu emisiju i naravno čast mi je biti tvojim gostom i pozdravljam sve gledatelje Prvog TV. Evo, nadam se da ćemo kroz ovaj razgovor i malo približiti sve ono što se događa i što se planira u Hrvatskom domu Hercega Stjepana Kosače. To je svakako nakon, evo, samom početku i za naše gledatelje. Dakle, dogovorili smo se kako ćemo malo ležernije razgovarati i zaboraviti na ono obvezno presiranje, jer mi smo i generacija i dugo se poznajemo i razgovor će ugodnije jako teći. Dakle, izravan povod, otvorenje ove mega izložbe kojom smo počašćeni u ponedjeljak, dakle, izložba Emanuela Vidovića, ime genijalno, ime hrvatske likovne umjetnosti. A onda kroz to sjetim se da smo na samom početku ovogodišnjih dana Matice Hrvatske Mostarskog proljeća počašćeni izložbom Zaboravljena zbirka Kosače. Pa ne tako davno gostovala je kod nas retrospektiva Vojina Bakića. Uistinu može se nazvati događajem desetljeća za Bosnu i Hercegovinu s obzirom na značaj toga imena. Pa evo, malo u samom početku o tim mega velikim projektima kojima se, evo, odvaži, s kojima se odvaži suočiti Hrvatski dom Hercega Stjepana Kosače. Pa evo, u ponedjeljak smo, dakle, otvorili jednu vrhunsku izložbu jednog od najvećih hrvatskih slikara Emanuela Vidovića. To je izbor iz fundusa galerije Vidović koja djeluje pri Muzeju grada Splita, a izložba je otvorena u organizaciji Generalnog konzulata Republike Hrvatske u Mostaru, a u povodu 25. obljetnice hrvatske neovisnosti. Evo, već je polučila ogromno zanimanje publike. Odaslali smo i pozive školama. Jedinstvena prigoda da i učenici kako osnovnih, srednjih škola, tako i studenti koji žive i studiraju u Mostaru vide ovdje u našem gradu i u Hercegovini po prvi put djela velikog hrvatskog slikara Emanuela Vidovića. Evo, gotovo u svakoj emisiji prožimamo tu temu. Dakle, koliko mladost, koliko naši mlađi naraštaj reagiraju na umjetnosti, koliko se odazivaju. Odazivaju li se vama na takve pozive? Dođu li posjetiti izložbe? Škole, govorimo o školama, o nastavnicima i profesorima likovnosti. Općenito, moram reći vrlo iskreno, kad su tako neke velike izložbe, mi uputimo pozive školama. Odziv je, kad su škole u pitanju, ispod očekivanja. Ne znam kako je u drugim ustanovama. Mislim da je to šteta. Mislim da je to posljedica opće apatije u koju smo zapali kao društvo. Dakle, i često imamo i u prosvjeti i u tom obrazovnom dijelu samo formalno odrađivanje nastave. Manji dio ljudi je, čini mi se, spreman na neke inovativnije pristupe, ali ako imamo to u našem gradu, u našoj sredini, šteta je da mlađi naraštaj to ne vide, to ne osjete, jer to je način kako se odgaja publika. I za izložbe, i za koncerte, i za kazališne predstave. Općenito, to je jedini način da se odgoji kulturna publika za budućnost. Evo, mi smo imali tu rupu, taj nesretni rat i sve ono što tranzicija posljeratna nosi, ali mislim da treba ići malim koracima koji nisu naporni, ali evo, neki nisu spremni ni na to, ali u zadnje vrijeme poboljšanje je vidljivo, tako da nadam se u nekom narednom razdoblju da će ovakva praksa postati u stvari pravilo, a ne iznimka.
Govorite o malim koracima, međutim u Mostaru ne manjka onih velikih. S obzirom na imena koja dolaze u Mostar i na jedan bogat likovni život, ovoga, a i uz činjenicu da upućen je poziv i besplatan je ulazak, gotovo da nema isprike ovoga, ne odazvati se tomu. Ne čini li vam se zabrinjavajućim da nositelji izobrazbe i mudrosti, odnosno odgoja naših mladih, upadnu tu apatiju koju spominjete? Pa to je zabrinjavajuće, ali evo sad upadamo u neku zamku da govorimo negativno. Ne, nije nakana, nije cilj. Dakle, moramo razumjeti da jasno, u određenim uvjetima ljudi radi i djeluju. Namjera je najbolja, ali postoji odgovornost. Takav je sustav. Sustav je kreiran tako da ne potiče kreativnost, da nema odgovornosti. Dakle, isto je nekom radio ili ne radio, jer sustav je, kažem tako, postavljen i onda ako iz tog ugla promatramo, onda je i razumljivo zašto se tako pojedini nastavnici ili profesori ponašaju, ali s druge strane poanta priče je da radimo polako na mijenjanju tog sustava i da potičemo izvrsnost, da potičemo rad i da potičemo nagrađivanje za rad. I onda bi, mislim, rezultati bili i vidljiviji. Da, potičete taj sustav vrednovanja da se konačno uspostavi na ispravan način i mnoge institucije koje djeluju u ovom gradu. Vratimo se malo na samu svrhu, dakle, našeg razgovora na ovu umjetničku djelatnost Kosače. Vratimo se konkretno na izgubljenu zbirku. Ona je polučila jedno veliko interesiranje javnosti. Ja sam osobno bio jako impresioniran. Nazočio sam onu večer samom činu otvorenja u sklopu otvorenja Dana Matice Hrvatske Mostar. Hajmo malo prozboriti o tomu kako je zapravo nastala, gdje je ona nestala neka dva desetljeća, ako se ne varam, i kako je došlo do njezine revitalizacije. To su slike iz fundusa Hrvatskog doma Herceg Stjepan Kosača, koji se čuvao dugi niz godina u našem depou i koji smo odlučili nakon određenih radova na konzervaciji i restauraciji tih dijela, a na poziv vodstva Matice Hrvatske u Mostaru. S tom izložbom smo dakle otvorili ovogodišnji matični festival Mostarsko proljeće i doista izložba je bila iznimna. Bio je jako veliki interes publike. Čak su se i škole ovaj put odazvale više nego na neke prethodne izložbe. Otkud ta zbirka? Dakle, zbirka je rezultat dugogodišnjeg rada i djelovanja galerije, prije svega u onom prijeratnom razdoblju, kad je naša galerija djelovala kao ekspozitura, odnosno podružnica Umjetničke galerije Bosne i Hercegovine i Sarajeva, a otvorena je 1969. godine. Mostar je uvijek bio tada možda na jedan poseban način grad koji je bio sklon umjetnosti. Grad i strukture grada su ulagale, otkupljivale su djela likovnih umjetnika, umjetnici koji su izlagali, darovali su svoja djela i tako je nastala ta zbirka. Imamo tu i nekoliko legata, to jest ostavština, od kojih bi istakao tri najvažnije. Dakle, ovo što je srce zbirke, taj fundus same galerije, najznačajniji njezin dio čini ostavština koju je gradu Mostaru poklonila udovica velikog hrvatskog slikara Milivoja Uzelca, koji je rođeni Mostarac, dakle, nakon njegove smrti 1978. je umro, početkom 80. ta je zbirka darovana Mostaru. Drugi legat akademika Nedeljka Gvozdenovića, velikog srpskog slikara, isto rođenog Mostarca, koji je 88. godine darovao svom rodnom gradu zbirku od preko 70 svojih dijela. I treća zbirka koja je nakon rata pridružena našem fundusu, to je kolekcija Savana i Marević, dakle kolekcija koju je skupljao poznati mostarski trgovac Savane i Marević, koju je njegova kćerka Ksenija darovala isto krajem 80. godina gradu Mostaru.
s ciljem da se otvori jedna posebna galerija, što nažalost nije uspjelo se napraviti u Starom gradu i tako je ta kolekcija pridružena fundusu Hrvatskog doma Hercega Stjepana Kosača, sve naravno kao i naša ustanova u vlasništvu grada Mostara. I evo, slike su bile pohranjene u dosta nepovoljnim uvjetima, došao je rat, sačuvane su zahvaljujući Franjevačkoj galeriji Širokog brijega gdje su bile sklonjene tijekom ratnih zbivanja. Prvo vas htio pitati, tadašnji dom kulture, odnosno Hrvatski dom Herceg Stjepan Kosača je stradao u ratu. Poslije rata isto gorio, je li bilo štete ukupno na umjetninama koje su zatočene? U požaru 97. nije bilo štete na umjetninama jer su one bile spremljene u depou. Šteta je nastala, dakle, zbog, bilo je naravno u tom prenosanju i svemu bilo je i krađa, dakle određene slike su nestale kako tijekom rata, prije nego što su sklonjene u Franjevačku galeriju, tako i poslije rata u dva navrata su bile krađe. To naravno prepuštamo institucijama da riješe ako ikad uspiju riješiti to. Dakle, nije samo naša ustanova time pogođena u ratu. Vidimo da većinom svi muzeji i galerije u Bosni i Hercegovini imaju taj problem. Da uvijek se nađe netko koji iskoristi da lošu situaciju. I evo, te slike su dakle, pod utjecajem loših uvjeta skladištenja i nekvalitetnog depoa vlage bile u jako lošem stanju. Dakle, slike su živi organizam. One su propadale, bile su zaražene gljivicama, neke je trebalo samo očistiti, neke restaurirati malo više, što je uradio docent dr. Denis Vokić, koji je inače pročelnik studija za konzervaciju i restauraciju na Sveučilištu u Dubrovniku, a sve naravno uz stručnu pomoć Filozofskog fakulteta u Mostaru, to je studija povijesti umjetnosti i društva povjesničara umjetnosti Hercegovine koji okuplja struku, dakle, povjesničara umjetnosti iz Mostara i Hercegovine. I evo, u jednoj toj sinergiji uspjeli smo pokrenuti taj projekt koji je prepoznati od viših razina vlasti, kako grada Mostara, tako i Federalnog ministarstva kulture, Fondacije za glazbene, scenske i likovne umjetnosti, Ministarstva civilnih poslova. Uspjeli smo skupiti određena sredstva kako bismo pokrenuli ovaj projekt. I evo, on je u tijeku dok ga ne uspijemo završiti do kraja, dok ne uspijemo skupiti dovoljno financijskih sredstava da renoviramo cijelu galeriju i izložimo te slike permanentno kao stalni postav u galeriji i izdamo monografiju tih dijela, radova. I stavimo to u funkciju kako kulturne javnosti grada Mostara, tako i u funkciju turizma, u funkciju studentima povijesti umjetnosti, Akademije likovnih umjetnosti, srednje škole. Da ima tu građe za izučavanje, za stručno izučavanje. Govorimo sad već o sljedećim etapama. Dakle, to su etape ustanovljavanja stalnog postava, uređenja galerije. No, jesu li sve slike u ovom trenutku sanirane? Sve slike koje su zahtijevale sanaciju su sanirane i konzervirane. To je urađeno u dva navrata. Prvi put su rađena većinom ulja i akvareli, a u drugom koraku grafike i crteži. To je urađeno u radionici profesora Vokića u Dubrovniku. Je li to koštalo? Ako mogu tako kazati. Koštalo je, naravno da je koštalo. Ne znam sad točnu cifru, ali sav rad na slikama koji uključuje i restauraciju, konzervaciju i novo opremanje slika, dakle nove okvire, pasparture i sve što ide u opremu slike, koštalo je, reći ću na pamet, ali preko 20.000 maraka. E sad ono što me zanima, ja ne zaboravim to na trenutak kad smo pili kavicu i pričali smo o toj zbirci prije nego je krenula restauracija, dakle sami, koliko već godina je ravnatelj Kosače? Pa evo, nešto duže od 2 godine, dakle ja sam preuzeo dužnost ravnatelja početkom
početkom 2014. godine. Eto, dakle, na samim početcima ovoga tvog rukovođenja Kosačom, pa sam spomenuo koliko mene oduševljava De Rivera, pa sam mi pokazao njegove slike koje su uskladištene u Kosači i sjećam se tada koliko sam bio ovoga nesretan zbog situacije u kojoj se nalazile. Kako si ti doživio prvi ulazak u taj depo? Da, depo je u stvari bio jedna ostava, jedno smetljište u kojem je apsolutno bilo neprimjereno držati bilo kakve umjetnine, a ne umjetnine velike vrijednosti kakve su naše, ali evo, uspjeli smo korak po korak i sanirati taj depo, riješiti problem s vlagom. Trenutno se izrađuju nove police za slike sukladno standardima struke, dakle ne mogu to biti neke obične police. Struka propisuje na koji način se to drži i skladišti. Slike nisu imale dokumentaciju nikakvu. Uh-huh. Urađena je sva katalogizacija. Urađena je sva dokumentacija, evo zahvaljujući članovima Društva povjesničara umjetnosti Hercegovine, oni su taj dio preuzeli na sebe, po pravilima struke odradili dokumentaciju za svaku sliku. Dakle, to bi bila neka, evo da približim gledateljima, osobna karta za svaku sliku koja govori o onim generalnim podacima do tehnikama kojim je nastala, načinu kako je ona došla u našu galeriju i tako dalje. To je sve urađeno i sve će biti I inače sve što radimo u ovom projektu koji je zahtjevan, skup i dugotrajan, radimo po svim pravilima struke. To je jedini način kako se to može kvalitetno odraditi. Sad, Danijele, kultura se nosi sa kroničnom nestašicom novca, dakle sa tim problemom koji je neizbježan kad govorimo o kulturi i umjetnosti. Otkud hrabrost u trenutku preuzimanja dužnosti ravnatelja Kosače predložiti nekomu krenuti u taj projekt? Ne, očekivao sam potporu. Uh-huh. Jedne prigode na otvorenju jedne izložbe iskoristio sam priliku, možda sam bio malo bezobrazan, bilo je dosta političara naših vodećih, pa sam rekao očekujte da ću biti jako dosadan. E pa o tome govori, dakle, bio si spreman da će biti potrebna velika upornost. Ali nisam uopće bio dosadan. Uh-huh. Dakle, mi smo aplicirali na projekte, projekt je prepoznat, projekt je podržan, evo, već sam rekao od kojih institucija, da se ne ponavljam. Dakle, nisam bio dosadan. I meni je drago, evo, da je projekt prepoznat, da su ljudi to mogli vidjeti sad u ovoj fazi u kojoj se nalazi na izložbi koja je otvorila Dane Matice. I evo, imamo već naznake da će izložba malo prošetati ne samo kroz Bosnu i Hercegovinu, nego i kroz susjedne zemlje. Na jesen radit ćemo sigurno i Beograd i Zagreb, vjerujem i Sarajevo, tako da bit će prilike da još ovu priču promoviramo i da ljudi ne samo u Bosni i Hercegovini, nego i u susjednim zemljama upoznaju ovu doista vrijednu zbirku. Rekao bih, nakon zbirke koju posjeduju Franjevci u Širokom Brijegu i zbirke Mostarsko-duvanjske biskupije, mislim da je ovo definitivno, kad je Hercegovina u pitanju, najvrijednija kolekcija. I šteta je ne pokazati je malo šire. Pa da, htio da reći, jedan najljepši oblik promidžbe za Mostar, kako u susjednim gradovima, tako i u susjednim državama. Kad očekujete nekakvu konačnu, kad kažem vi, mislim kad na Kosačin tim, realizaciju cijele te priče, ima li sad neko izgledno vrijeme kad bismo mogli doživjeti stalni postav i uređenje galerije? Pa evo, ako se potpora kakvu smo imali do sada nastavi. Problem je što je projekt cijeli u sumi jako skup i teško je iz ovih fondova nama dostupnih dobiti odjednom sva sredstva. A evo, umeđu vremenu se otvorila i evropska i neki evropski fondovi, tako da i tu se može aplicirati. Kažem, ako se ova potpora koju smo imali do sada od strane vlasti, kako gradskih, tako i viših razina nastavi, vjerujem da ćemo biti u prigodi tijekom 2017. projekt realizirati. Ja sam nekad prije izražavao možda malo preoptimističnu nadu da ćemo to i tijekom ove godine završiti. Nažalost, to neće biti moguće u ovoj godini, ali čvrsto vjerujem da ćemo moći to realizirati u 2017. godini. Jer sad je problem više infrastrukturne naravi. Naša galerija koja je
evo, mislim, možda, ne znam je li najveća, ali sigurno možda je veća Franjevačka galerija u Širokom Brijegu. Nije, mislite prostorno? Da, prostorno, ali nije infrastrukturno kapacitirana u dovoljnoj mjeri da se stalni postav može izložiti. Evo, i to također košta. Neki koraci su i u tom pogledu učinjeni. Prije svega treba izmijeniti rasvjetu. To je jako skupa priča, evo, ja nisam mogao vjerovati. Dakle, nisam iz te branše, ali kad malo zagrebete, dakle, galerijska rasvjeta profesionalna je strašno skupa, onda sve mjere osiguranja treba poduzeti, alarmni sustav, video nadzor i tako dalje. Trebamo se u tom infrastrukturnom smislu još dodatno kapacitirati da bismo bili u stanju ovaj projekt dovesti do kraja. Kosaču ste sada, odnosno njezinu izložbu, njezin fundus, spasili od propadanja. Jer je sigurno od ponavljanja onih nemilih događaja koje ste spominjali malo prije? Vidite, nikad ne možete biti sigurni. Lopov može obiti i najzaštićeniju bravu, ali... Govorimo o tomu koliko je sada, koliko si ti kao branitelj zadovoljni, ali zaštitom, novi depo, zaštita i uvjeti u kojima se čuvaju slike su sada na puno, puno većoj razini, a kad projekt dovedemo do kraja, planirano je dakle, da sukladno standardima galerijskim imamo sve moguće mjere zaštite, tako da, tada ćemo reći da se zadovoljimo. Uz zaštarsku službu koja već djeluje u domu, 24 sata nadzor, dakle vjerujem da će to biti onda na zadovoljavajućoj razini. I nije samo dakle fundus umjetnički cilj vaše, jeli, cijele te reakcije i obnavljanja doma. Nedavno je u funkciju stavljena obnovljena dvorana iznad ulaza, dakle kako vi zovete, mala dvorana. Dakle, jeli, mala dvorana je LM Teatr. Kako su još ti projekti, što je u planu od tih zahvata u domu? Dakle, u prošloj godini smo obnovili zahvaljujući potpori grada, u potpunosti je dakle grad Mostar u iznosu sa 150.000 maraka isfinancirao rekonstrukciju male dvorane. Evo sad imamo i taj prostor funkcionalan, a odličan je za promocije knjiga, za manje kongrese i za razna druga kulturna zbivanja, projekcije filmova i tako dalje. Već ga koristimo. Mislim da je ovo što sam malo prije spomenuo, u stvari ovaj pristup evropskim fondovima, ova prekogranična suradnja koja nam se kroz IPA fondove otvara sa ustanovama, sličnim ustanovama iz Republike Hrvatske i iz Crne Gore, da tu leže mogućnosti za ustanove poput Kosače i ostale, naravno, kulturne ustanove. Dakle, naši proračuni su takvi kakvi jesu i mi ne možemo očekivati velika izdvajanja iz proračuna za velike projekte kad je kultura u pitanju, ali mislim da ovaj pristup prema evropskim fondovima definitivno treba iskoristiti i evo u tom smislu nastojaću djelovati dalje da se kapacitiramo i kad su ljudski resursi u pitanju da možemo kvalitetne projekte osmisliti, staviti ih na papir i izvući neka sredstva koja nam stoje na raspolaganju u tim evropskim fondovima. Osim tome, bitna je vizija. Čuo sam već da je bilo nekih planova i za krovni prostor Kosače, za jednu otvorenu scenu. Ili to je još uvijek u igri? To mi je jako zanimljivo zvučalo. Otvorena scena je u funkciji. Prošle godine nije bila i zbog vremenskih prilika. Imali smo kišovito ljeto, imali smo samo par kulturnih zbivanja, a imali smo i ove radove u maloj dvorani, a taj krov je iznad male dvorane, tako da nije se mogla koristiti u svom punom kapacitetu, ali evo već krajem ovog mjeseca imat ćemo projekcije filmova u suradnji sa Obal Art Centrom iz Sarajeva, dakle sa partnerima Sarajevo Film Festivala i planiramo određena zbivanja druga kulturne vrste na toj sceni.
ovo ljeto. Ima li interesa Mostaraca za projekcije pod vedrim nebom? Vidjet ćemo sad krajem lipnja. Mislim, kako su povratne informacije i reakcije, vjerujem da se razgovara. Problem je ljeti u Mostaru, da. Inače što se gradi isprazni. Da. Dakle, mi ne koristimo... I onako malo publike... Da, kad da. Studenti odu, grad je prazan, a Mostar kao mediteranski grad kojem je blizu more, koji je turistički grad, mislim da ne koristi dovoljno te svoje turističke kapacitete. Imamo par nekih zbivanja, ljeti je Summer Fest, Mostar Blues Fest, ali nemamo taj kontinuitet tijekom ljeta, a mislim da nema nikakvog razloga za to, ali evo, to nije samo na meni ili na ljudima koji se bave kulturom, to treba biti sinergija i sa turističkim zajednicama i sa gradskim vlastima, županijskim vlastima i tako dalje. Dakle, to je jedna šira priča. Ali činjenica je da nam je grad ljeti prazan, a mislim, potencijal golem. Mislim da bi trebao biti pun. Da, još uvijek ostaje neiskorišten. Kosača kao takova zanima me, znači, udomljuje mnoge bitne institucije za kulturu ovoga naroda, ovoga podneblja. Dakle, simfonijski orkestar, ako se ne varam, djeluje pod vašim krovom. Društvo hrvatskih književnika Herceg Bosne, vrlo bitna glazbena škola Ivana Plemenitog Zajca, Narodna knjižnica Hercegovačko-neretvanske županije, Lutkarsko kazalište. Kakvi su vaši odnosi sa svim tim institucijama, koliko to sve uspješno funkcionira, je li neke od tih institucija planiraju neko skoro vrijeme u neke nove prostore ili ne? I znam da je, mislim, znamo svi da je dugo vremena Kosača iznutra bila pomalo derutan prostor koji se sad na oči, hvala Bogu, jeli, to se mijenja. Postaje sve lepršavija, svečanija, uređenija, to su zasluge ljudi unutra, a i ovi ljudi iz ovih institucija koje sam pobrojao su zahvalni na tomu. Tako je, dakle, mi smo jedna specifična kuća, djeluje tu dosta institucija, osim knjižnice koja je tu od kad je zgrada napravljena, a koja je institucija pod ingerencijom županije. Imamo i evo niz drugih koje si nabrojao, kako javnih ustanova s područja kulture, tako i udruga koji se bave kulturom. Svi mi trebamo raditi zajedno u toj kući. Dakle, mi nekako kao nositelji te priče, kao ustanova Hrvatski dom Herceg Stjepan Kosača, mi smo više hardware, a oni su, ajmo reći, više softver koji su zaduženi za te programske sadržaje, za punjenje, za privlačenje publike unutra, a ja im nastojim s moje strane dati maksimalnu potporu, izaći u susret njihovim zahtjevima i evo u tom infrastrukturnom smislu napraviti neke iskorake, jer zgrada je stara, zgrada je velika, u tom smislu zahtjevna i zahtjeva puno brige i umijeća kako da se te neke stvari premoste. Imamo i taj nezavršeni dio koji je dograđen kad je nakon požara 97. obnovljena velika dvorana. I taj dio treba završiti. Sve to iziskuje sredstva. Dakle, neke od ovih institucija koje sam malo prije spominjao su silom prilika, tipa simfonijskog orkestra, u ratu izgubili svoje prostore. Je li danas, da to tako kažem, tijesno u Kosači? Pa, trenutno nije tijesno, odnosno, evo, ima ona stara poslovica gdje čeljad nije bijesna, rukovodimo se time. Ja ne znam hoće li se nekad simfonijski vratiti u svoju staru zgradu ili glazbena škola vratiti u svoju staru zgradu, to ne ovisi o meni. Dok su te institucije tu... Niti mi pretendiramo da treba netko seliti, nego pričamo načelno priču. Da, kao Kosači, kao tako je. Mislim da stvari jako dobro funkcioniraju. Dogovaramo se oko kalendara, oko nastupa, oko zadovoljavanja nekih osnovnih potreba. A sve mora funkcionirati na dogovoru, na međusobnom razumijevanju i tako dalje. I ne samo institucijama, Kosača je adresa brojnim festivalima. Pa ajmo s neke od njih. Pa dakle, evo, Mostarsko proljeće, već spomenuto, tradicionalno većinu svojih programa održava u našoj ustanovi. To je već etablirana međunarodna manifestacija
koja je isto kao i sve kulturne manifestacije u određenom momentu bila i u financijskim problemima i tako dalje, ali evo, vjerujem da su ta vremena iza nas, da će taj festival nastaviti jačati i rasti, jer doista postao je na neki način mostarski brend. Također, evo, manifestacija koja nije možda toliko kulturnog karaktera, više zabavnog, ali naravno ima i kulturne sadržaje unutar sebe, Večernjakov pečat, onda kojim da smo više već... scenski dio. Da, onda tradicionalni dani partneri. Dani filma, evo imamo naznake da će Dani filma prerasti u jedan festival. Imamo i dobru suradnju s njima i ideju kako da u infrastrukturnom smislu unaprijedimo ponudu kroz nabavku digitalnog projektora. A evo, u tom smislu očekujemo i potporu nove hrvatske vlade. Uh-huh. I tako, evo. Nastojimo zadovoljiti sve korisnike naših prostora na najbolji mogući način. A što ste sve kapacitirani primiti? Mislim, Šarolika tako ponuda, jeli, u Kosači danas postoji. Mislim, velika dvorana, odnosno galerija Kraljice Katarine. Što sve možete primiti? Pa evo, ja mislim da neće biti pretenciozno. To nisu moje riječi, to su riječi svih koji dolaze kad je velika dvorana u pitanju. Dakle, mi imamo najljepšu, nemamo najveću, ali imamo definitivno najljepšu estetski i funkcionalno, kad je akustika u pitanju, koncertnu dvoranu u državi. Koncerti svih vrsta se održavaju kod nas, od koncerata zabavne glazbe do, naravno, opera. Evo, zaboravili smo spomenuti povijesni događaj koji se zbio krajem prošle godine. Prva opera hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini. Don Dragan Filipović. Diva Grabovčeva, koju su radili Don Dragan i Frante Marić. Tada su mnogi prvi put vidjeli da mi imamo i takozvanu rupu za orkestar, dakle prostor u kojem nastupa orkestar kad se izvodi baletna ili operna predstava. Prvim da ste vi udomljavali Nikolu Šubića Zrinskog i Jerusalemskog svijeta. Tako da. Je, ponajprije zahvaljujući Matici, ali evo, drago mi je da je ova opera proizvedena kao produkt domaćih snaga, u čemu smo i mi, evo, s tehničke strane sudjelovali i dali svoju potporu. Mislim da je to jako bitno. Nadam se da će biti još izvedbi tijekom jeseni, jer bile su samo dvije izvedbe. Puno ljudi to još želi vidjeti. Ljudi su doslovce čekali u redovima da bi došli do ulaznica. Naravno, nije bilo moguće primiti sve. Tako da, evo, nadam se da će biti i tijekom jeseni ove godine još izvedbi. Osim tih, naravno, kulturnih sadržaja koji su nam primarni, kod nas se održavaju i kongresi, politički skupovi, sabori i tako dalje. Živnemo i u predzbornim godinama, tako da, evo, i naravno, otvoreni smo prema svima. Jasno, i treba spomenuti i kao dio vašeg inventara, onaj čuveni glasovi Stenway, ne mogu se ne sjetiti kad je Meri Cetnić imala potrebu pred koncertnom publikom iskazati zadovoljstvo ovoga činjenicom da je zasvirala na njemu. Da, pa evo, imamo taj jako kvalitetan klavir, koncertni, umjetnici kažu da je vrhunski, a on je 2005. stigao u Mostar kao dar tadašnjeg njemačkog kancelara Gerharda Schrödera. Jedna od zanimljivih stvari. Ajmo malo na izvanski dio. Kosača je, dakle, nekako sudbinski predodređena da bude vitalna i bitna i hram kulture. Mnogi ne znaju da ona trebala biti katedrala, pa je igrom spletom povijesnih okolnosti postala dom kulture. Dakle, nećemo sad u taj političko-povijesni dio, ali to treba kazati, to je zanimljiva činjenica. To je zanimljiva priča. Dakle, da. Ona ima onaj oblik križa zapravo kad se Kosača je rađena Kosača je arhitektonski jako zanimljiva. To je dijelo poznatog bosansko-hercegovačkog
rekao bih, pionira moderne arhitekture. To je ta faza socijalističkog realizma, ali ima taj modernistički štih. Projektirao je arhitekt Reuf Kadić iz Sarajeva. Naknadne preinake tijekom gradnje radio je i poznati mostarski arhitekt Romeo Tiberio, a sagrađena je od građevnog materijala koji je tu bio pripremljen za izgradnju katedralne crkve na zemljištu. I koje... na temeljima, jer zato i nosi taj oblik križa. Tadašnji mostarski biskup Petar Čule počeo je bio pregovore sa velikim hrvatskim kiparom Ivanom Meštrovićem, koji je bio izradio nacrte za neogotičku katedralu, ali evo, došao je taj komunistički sustav koji je sve te planove pobrkao, oduzeo zemljište, napravljena je zgrada Doma kulture, čiji je pravni slijednik današnji Hrvatski dom Herceg Stjepan Kosić. E pa dakle, u svakom slučaju ona je bitna i dominira središnjim gradskim trgom, odnosno trgom hrvatskih velikana, popularnim rondom. Sad me zanima taj njezin eksterijer. Ispred Kosače je veliki spomenik poginulim hrvatskim braniteljima. Puno je bilo ti nekih poteškoća u njegovoj izvedbi i izgradnji. Kad možemo očekivati i možemo li uopće očekivati njegovo dovršenje? Znate da je to trebao biti vodoskok i rasvjeta bogata. Je li se što radi na tom planu ili je to sad zasad na čekanju? Kad je vanjski dio u pitanju, ja nisam prava adresa da bih odgovorio na to pitanje, jer sve vani je javna gradska površina kojom gospodari gradska uprava, ali naravno evo, imam saznanja, budući da je upravljački mehanizam za fontanu i rasvjetu unutar spomenika kojeg si spomenuo se nalazi u našim prostorima. Prema mojim informacijama, do kraja ove godine spomenik će biti u potpunosti završen. Evo, to je ekskluzivno za naše. Ja mogu reći, dakle, svoje osobno mišljenje da je sramota da on nije završen. Da. Sad, kud bi nas odvelo to istraživanje, zašto nije, kako nije. Radi je činjenica, ako hajde, će biti, da. Evo, idemo to završiti. Evo, mislim da... Dakle, tu bi voda mogla zaigrati, svjetla se tako, zasvijetliti do kraja ove tijekom godine. Tijekom ove godine, prema informacijama koje imamo od samog gradonačelnika. Stražni dio Kosače pomalo odudara od onog reprezentativnog dijela prednjeg. Je li tu ima kakvih planova? Tamo je onaj negdanji disko, pa onaj prilaz lutkarskom kazalištu. To još uvijek dosta neuvjetno. Dakle, stražni dio je izgrađen 2000. godine, kad je rađena nakon požara sanacija velike dvorane, ujedno i njeno osuvremenjavanje. Mi smo u prošloj godini uspjeli jedan dio tog prostora iza scene završiti, dići na veću razinu, isto evo, zahvaljujući potpori grada Mostara i Ministarstva civilnih poslova. Ostala su ta dva kata neriješena. Uspjeli smo izraditi projekt interijera koji definira sve sadržaje u tom stražnjem dijelu. I evo, sad treba ići korak po korak, isto fazno to rješavati. Ideja je da tu budu smještene sve umjetničke udruge, organizacije kojima je Kosača nekako mjesto gdje se prirodno nalaze i afirmiraju, poput evo, Zbora Pro Muzika, koji je doista vrlo, vrlo kvalitetan zbor koji je svojom kvalitetom nadišao granice Bosne i Hercegovine, ne samo Mostara, nego dakle, i cijele države, pa neki baletni studio, prostor za mostarske mažoretkinje i tako dalje. Svi oni se muče sa prostorima, djeluju u neuvjetnim prostorima, iznajmljenim prostorima i tako dalje. Dakle, imamo gotov projekt, trebamo isto iznaći sredstva da taj projekt završimo. Kad je u pitanju nekadašnji restoran Amsterdam i diskoteka koja je imala više imena, najduže se čini mi se zvala Palladium, taj prostor ćemo vratiti, vratit ćemo mu tu komercijalnu namjenu kako bismo, evo, i mi kao ustanova imala koristi. Dakle, dakle,
Biće to jedan, nije još vrijeme za ovaj upoznavanje šire javnosti, ali biće, mislim da će to biti jako dobar primjer javno-privatnog partnerstva. Uh-huh. Izvrsno, dakle, Kosača nije tijesna, ona će tek biti popunjena. Da. I taj prostor će moći biti u funkciji, naravno, i sadržaja koji se događaju u Kosači, kako u galeriji, tako i u velikoj dvorani, u nekoj popratnoj funkciji za nekakve, da kažem, hrvatski after partije i tako. Ovo pitam iz razloga što mnoge institucije nisu. Je li Kosača stabilna što se tiče pravnih osnova, pravnih zavrzlama, dakle, osnivačkih prava? Bilo je osporavano ime, to je javnost jedno vrijeme bila upoznata s tim. Danas je sve to stabilizirano i... Pa ime nije nikad osporavano institucionalno. Uh-huh. Ime je osporavano od strane pojedinaca. Mislim da su to bile neke neozbiljne inicijative. Naravno, ime imamo kakvo imamo, s njime se ponosimo, ali nikada nismo bili zatvoreni, niti smo preferirali samo... Niti kultura to dopušta, da. Tako je. Dakle, mi smo otvoreni prema svima i to svi koji su s nama surađivali znaju i zato nam se vraćaju. Dakle, to može imati problem neki pojedinac u svojoj glavi, ali kad je u pitanju sadržaj, tu doista nema nikakvih poteškoća. Sami kraj, krajnje iskreno, je li ti imponira kad Kosaču zovu hramom mostarske kulture? Pa, iskreno, bio bih, lagao bih kad bih rekao da mi ne imponira, ali... Često sam malo i samokritičan, pa mislim da zbog svih objektivnih poteškoća i mana koje imamo, možda to nije adekvatno ime, ali ja u svakom slučaju ću se truditi da to ime opravdamo čineći stalno nove iskorake. Želim ti svu sreću na tom tragu i ovdje ćeš u našem studiju uvijek imati potporu i nadam se da ćemo brzo pričati o nekim novim ostvarenjima, a ne dvojim kako će ih biti, evo s obzirom na ovaj tempo koji smo predstavili. Evo nekoliko ekskluzivnih podataka tipa završetka spomenika, osobito me veseli. Hvala ti lijepo na gostovanju našoj emisiji. Hvala tebi, Darko. Još jednom pozdravam gledatelje i evo nadam se i u budućoj uspješnoj suradnji sa vašom medijskom kućom. U to možeš biti siguran. Poštovani gledatelji, s nama je danas bio Daniel Vidović, ravnatelj Hrvatskog doma Hercega Stjepana Kosače, dakle s razlogom predstavljena institucija kao hram mostarske kulture. Ne dvojimo u istinitost i točnost toga navoda. Vidimo se sljedeći četvrtak.